Limena glazba Laša Nova bila već tradicionalno od samog osnutka od 1974. godine obilježava i ovaj praznik rada prvosvibanjskom budnicom. To je vrijeme kad glazbenici ustaju ujutru u 5, obiđemo Travnik, Vitez, Novi Travnik, Novu Bilu, značajnija mjesta, podsjetimo radničku klasu na bivša vremena, na teška vremena, a mi sebi damo malo oduška, malo fešte i malo odmora.